Još dok je svijet bio mlad, ideja o srednjoj školi u Jastrebarskom bila je stara. Prvi put se ekonomska struka upisuje školske godine 1985. na 1986. I to samo kao područno odjeljenje Ekonomskog obrazovnog centra Boris Kidrić iz Zagreba. No u to vrijeme samo prve dvije godine su se polazile u Jastrebarskom, a završne dvije u Zagrebu. Izgradnjom nove škole, prema odluci Ministarstva prosvjete i kulture, dozvoljeno održavanje nastave u ekonomskoj struci u trajanju od 4 godine. To ne trebam u Zagreb ići, da, to. Osim onih koji su ovdje s nama, postoje i oni koji se rado prisjećamo. Ajde da vidim što imamo na rasporedu danas. Prvi sat, geografija, joj, super, Kirin. Sigurno će me pitati kakva vrsta riba ima u Kaspijsko jezero. Drugi sat, knjigovodstvo s bilanciranjem, Petko i Ksenija, a dobro, Brdar i Jasmika, dioničarstvo, Davor Malović, informatika. Joj, Ante Tadić, matematika, imam sve jedinice, ne znam kako ću to izdurat. Onda imam Almu, povijest, joj, ne znam što se jučer desilo, a kamoli prije pol stoljeća, ono. Onda imam Slavicu Krivačić, energetika, a dobro, to bu dobro. Jasno Jurajić, njemački, to mi je malo jasno. I onda zadnji sa Đurića Crnčić, hrvatski, to ću laganica. Nekada su pisci i službenici, pa tako i naši učenici, masovno koristili mehaničke uređaje opremljene tastaturom, takozvane pisaće mašine. Investiralo se, ulagalo se. Kroz mnogobrojne investicije i ulaganja promijenio se i pristup nastavi. Danas se na beskonačnim prostranstvima Srednje škole Jastrebarsko koncentrirala snaga, pamet i naravno ljepota.